Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati, još malo ćemo razgovarati znači, o tome kada narcis glumi žrtvu Naime, to me, dosta, to me dosta pitate i imam dojam da je to jedna dispozicija s kojom se malo teže snalazimo, zato što je u naravi je poprilično uvrnuta jel? znači šta je uvrnuto u tom uvrnuto je što uh, uh, uvrnuto je što uh, vi imate osobu koja uh, vam učini dosta, dosta zla nanese vam dosta štete znači ne, ne, čak ne samo emotivne nego i duhovne nego čak nerijetko financijske štete imovne štete i slično. Znači, ono, što, ono što, na što se uvijek vraćamo uvijek je tu neka destrukcija prisutna, destrukcija. Međutim, ta osoba koja izazove tu destrukciju, izravno ili neizravno, u konačnici glumi žrtvu i zapravo čak i na taj način privuče pažnju sebi. Znači, prije nego što krenemo, hvala vam. Što me pratite, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal. Ako niste, svakako se pretplatite uključite obavijesti. Također, da znate pokrećem Patreon kanal, stavit ću link znači, u, u opisu svakog videa tako da možete me tamo zapratiti, znači za osnovno članstvo ćete imati pristup sadržajima bez reklama a za sve nas znači za sve vas koji ste mi na YouTube-u, svakako vam hvala što odslušate reklame to mi to mi puno znači e, tako da, da znači pratite me tu i tamo i svugdje i hvala vam puno ovaj, znači danas pričamo o tomu kako ćete vi znati e, znači, da e, je ta žrtva zapravo hinjena znači u čemu je problem nije problem što Znači, kada smo mi u nekoj interakciji znači, ili u nekom vidu relacije sa narcisima ili e, bilo kim i, i unutar klaster bija, nije toliki problem što... E, e, zapravo, e, e, problem je što ta osoba znači, unatoč svemu što napravi još nam i glumi žrtvu. I sad, što se događa? E, što smo elaborirali do sad, ja se nadam... E, emocije su naše strašno, iz, iznimno jako oružje. I što se događa? Kako vi znate da je ta žrtva hinjena i nije stvarna? Znači, problem ovako, svi mi nekad budemo, ajmo reći, žrtve, mada ja vjerujem u ono da svi mi imamo i odgovornost za sebe, slijedno odgovornost za svoje odluke. Ono što Ameri jako lijepo kažu, own it međutim problem je kada ta pozicija žrtve je hinjena znači nije stvarna nego je u biti glumljena fabricirana i slično kada smo u toj situaciji znači kada osoba pred nama u biti samo glumi žrtvu kako mi znamo da je to zapravo samo hinjeno u biti osim što znači osjetite da tu nešto nije u redu, osim što osjetite da tu nešto nije u redu, vi zapravo ako analizirate situaciju, da ne kažem konstelaciju s tom osobom, vi ćete vidjeti iz činjenica da uvijek ste vi na neki način krivi. Uvijek je odgovornost na vama i kad jeste i kad nije jako često interakcijama s ljudima. Odgovornost je na neki način podijeljena. Svi mi imamo svoj dio odgovornosti. Čak i u onim situacijama znači kada nam narcis čini zlo. Isto naša je naša odgovornost šta to dopustimo, odnosno ne zauzmemo se za sebe. Znači, u ovoj konstelaciji uvijek ste nekako, uvijek ste nekako vi krivi. I kad niste krivi, vi ste krivi. Obratite pažnju na te situacije. isto tako, osim što ste uvijek krivi, nekako vi morate stalno, nekak, stalno opravdavati sebe. Čak ako mi govorimo o, o, o subtilnim narcisima, čak ta osoba ne čini vas da se opravdavate. Znači, ne traži izrijekom vaše opravdanje, vaše objašnjenje. Međutim, vi imate tu neku čudnu potrebu objašnjavati se nekako kao da vas se baci u tu situaciju. Znate ono kod da vas neko baci u more i ono nemaš izbora nego moraš plivati. Jel? Znači, na taj način je ta situacija onako dosta uvrnuto postavljena. Kao rezultat ovih osjećanja, znači ono što je bitno, znači, uvijek ste vi krivi i imate tu čudnu, čudnu potrebu da se morate opravdavati, kada ste kao rezultat ovih situacija, vi zapravo shvać ili osjećate ili dođete do one razine da zapravo ishvatite da ma šta činili, vi ne možete u biti ugoditi ovoj osobi. Jer uvijek će nekako biti nešto. Znači, ako nije A, bit će B razumijete ako ne znam ako je super ručak onda nije lijepo postavljen ako je super ručak i dobro postavljen onda je u krivo vrijeme ako je dobro postavljen i dobar ručak i u, i u dobro vrijeme onda, onda je nešto četvrto onda me boli žaludac razumijete uvijek je nekako nešto Znači, ne ono boli me želudac, nego ono kako nisi znala da će me boliti želudac. Znači, ovo su sad, dajmo reći, prozaični primjeri, ali vjerujem da e, stičete dojam, da, da možete povući analogiju, nažalost, iz vrlo vjerojatno vašeg života. Znači, e, samim tim e, vi jednostavno shvatite u jednom trenutku da ne postoji ona lakoća ostvarenja bilo emotivnog, bilo prijateljskog, bilo familjarnog odnosa. Vi zapravo u jednom trenutku shvatite da, da zapravo nema šanse da, da taj odnos ide lako i nenaporno. I makoliko to je to bila bolna spoznaja, ono, postoji svjetla točka, a to je da ćete vi možda izgubiti motivaciju. I, do, I ako izgubite motivaciju u ovim situacijama, to je jako dobro, jer ćete vi onda prestati trošiti energiju, jer, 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 u, jer u ovakvim situacijama to je stvarno trošenje i bacanje energije. Jer istina je da, da sa ljudima iz klaster bi, vi ne možete stvoriti glatku, laku i nenapornu vezu odnos. Bez obzira na prirodu tog odnosa, s njima je uvijek nešto. I isto tako prije nego što izgubite prije nego što izgubite tu motivaciju, vi ćete osjetiti koliko ste i da ste emotivno zapravo iscrpeni. U onom smislu, znate ono, mi kad smo u odnosima, u biti Šta smo bliski, i nekako damo kredit tim ljudima. Znači ono, ako ste bliski s ljudima, bit ćete i tanji na njih, što se kaže. Znači, osobe s kojima ste bliski, njima su možda dopuštene neke situacije koja je poznanicima. Nećete dopustiti, to je sasvim normalno. Međutim, vi osjetite da, da jednostavno ta osoba ma koliko joj kredita date ta osoba potroši sve vaše kredite i ironija je traži još i još i još a istovremeno vi u biti e, nemate baš ajmo reći prostora odnosno mogućnosti za, po, mogućnosti za pogrešku znači vi ste uvijek nekako krivi taman i kada niste. A kada jeste, to se naravno predimenzionira. Uvijek je nekako predimenzionirano i vi se... I ono što je u jednom času, znate, jako često ja kad radim, onda ljudi traže precizne, u biti jasnije definicije i slično. Međutim, Držim da se klaster bijem. Dovoljno je već raditi sa ovim indikacijama. Osnovna indikacija, ako se vi u odnosu osjećate loše, ne činite, ne stavljajte se u situacije u kojima se osjećate loše. Znači, ako se vi u odnosu konstantno osjećate loše, onda prispitajte taj odnos i preispitajte e, svoju ulogu u tom odnosu. Beskompromisno to učinite. Znači, ja nikad ne govorim, znači učinite jedno ili drugo. E, život je jako interesantan i svakakvih situacija ima. Međutim, bitno je razumijeti situaciju u kojoj jesmo znači razumjeti je na pravi način jer na taj način e, mi stvaramo pretpostavke da se u životu osjećamo dobro a to je ono što vam ja želim da, da, da se u životu osjećate dobro svaki dan i da, i da živite e, sadržajan život jer, jer, jer zato smo ovdje Evo, hvala vam na ovom vremenu i hvala vam na razgovoru i e, Kažem, hvala vam što me pratite, e, hvala vam što radite sa mnom. E, ako razmišljate o tome, slobodno mi pošaljite e-mail da dogovorimo neki termin. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!